ako ste se tek sad uključili, onda mi je žao što ste propustili neke od naših fantastičnih gostiju. Ali evo, spomenut ćemo onu zadnju informaciju, a to vam je da od 19. to je prije dva dana do 30. rujna su vam upisi za dva nova studija na našem fakultetu dole na Rivi. Održivi razvoj turizma i digitalno komuniciranje, sve to sa odjela za turizam i komunikacijske znanosti. Prepoznale su se nove mogućnosti, nove prilike, otvorili su se novi studiji, tako da pohitajte, prijavite se, upišite se i budete dio našeg bajnog turizma, ali ne masovnog. Idemo sada vidjeti što kaže naša draga kolegica Katina. Katina, izvoli, mikrofon je tvoj. Još uvijek smo na Branimiru, ovaj put sa drugom zanimljivom gošćom. Sa mnom je Željka Vitlov, predsjednica Udruge Zadarske mažoretkinje. Dobro jutro, Željka. Dobro jutro i vama i vašim gledateljima. Hvala Željka. Evo, našli smo se da nam malo ispričaš o velikom događaju, natjecanju koje nas čeka ovih dana u Zadru. Natjecanje u mažoret plesu. Reci nam malo više o tome. Pa evo ga, organiziramo Europsko prvenstvo Mažoret plesu koje će biti 4 dana. Sutra četvrtak počinjemo sa službenim trenizima koji će se održati na Kalilargi i u Mocirama od 12 do 8 na večer. To su znači neslužbeni trenizi i službeni za formacije i neformacije. U petak počinje koreografni program u Mocirama ujutro od 9 do 8 na večer. To su znači neformacije sola, dua i trija. Dolaze nam timovi iz cijele Europe. U subotu znači počinje u providurnu Kneževoj palači prijem kod gradonačelnika u 10 sati gdje će biti prisutni svi europski timovi, gdje će biti 42 grada, tako da će gradonačelnik naš Branko Dukić pozdraviti. U 11 sati počinje službeno otvorenje na forumu. Nakon službenog otvorenja u 11 sati će biti u 2 sata početak paradnog defilea kroz Kalilargu gdje će početi natjecanje. Bit će natjecanje u kategoriji kadeta, juniora i seniora. I onda je u 6:15 rezultati, proglašenje pobjednika također na Kalilargi. I nedjelja je znači koreografni program, natjecanje ujutro od 9 do 5:15 koreografija u Mocirama. Znači sve se odvija na Kalilargi i u Mocirama. Tako je, da. I otvorenje će biti znači na forumu u subotu u 11 i prijem kod gradonačelnika u 10 sati u providurnu u Kneževoj palači. Ovako kad kažeš službeni i neslužbeni trening na Kalilargi, ono ne zvuči neki spektakl, a zapravo to će biti pred očima svih građana, svi će moći vidjeti te haljenice, plesačice, sigurno će biti zabavno, živo. Da, znači sutra počinju ti službeni trenizi, naš će grad živjeti ova 4 dana, bit će 3000 mažoretkinja, bit će šarolikost djece, to su djeca od 7 do djevojka do 25 godina, vidit ćete razne gradove, razne uniforme od svojih običaja koji inače nose, tako da grad će živjeti ova 4 dana, bit će sve šareno, veselo i lijepo. Odlično, veselimo se tome. Naravno, važan je i ovaj natjecateljski dio. Kako su se zadarske mažoretkinje plasirale? Pa mi imamo, znači, natječemo se u kategoriji neformacija sola. Imamo 3 sola, Ivona Sorić, Fabijana Peša i Saša Ruško. Saša Ruško je inače prvakinja Hrvatske, prvo mjesto osvojila na državnom prvenstvu. Sve 3 se plasirale na Europsko prvenstvo, sve 3 će se izboriti za što bolji plasman. Nakon toga imamo koreografiju defile juniora i kadeta, tako da ćemo vidjeti. Cure su vježbale, tako da ćemo vidjeti kako će biti rezultati. Željka, ovo je prvi put ovo natjecanje da se odvija u Zadru. Kako je bilo sve to organizirati? Kako ste uopće došli na ideju da to sve pokrenete? Pa na skupštini smo izglasali da, mislim, ja sam se prijavila kao lokalni organizator i kao predsjednica Udruge mažoretkinje grada Zadra, da bi zaista htjela da u Zadru nešto bude takvo, da grad vidi, da prepozna zaista naš rad i sve. Dobili smo na skupštini ovu organizaciju, zahvaljujem svim putem gradu Zadru, Zadarskoj županiji, turističkoj zajednici grada Zadra, bez njih ne bi ništa isto moglo biti, tako da organizacija je, pa malo je dosta teško, ima dosta posla, puno obaveza, ali znači mi smo organizatori, uz nas je Europski mažoret savez koji je znači glavni isto organizator, tako da smo savez i mi kao klub zajedno to se organiziramo.
Odlično, evo sretno vam, vjerujem da će se sve isplatiti ovih dana kad živne grad sa mažoretkinjama. Hoće, naravno, pustit će nas, ja se nadam, lijepo vrijeme da se odradi defile i sve na Kalilargi. U slučaju kiše će biti, znači, sve u mocirama, ali a kako zove za sad lijepo vrijeme, znači sve će se odvijati po planu. Hoćemo li pozvati građane da dođu? Naravno, obavezno da dođu, da budu u što većem broju, da poprate naše mažoretkinje, da navijaju za naš grad, za naš tim, da ih dođe u što većem broju, da ih poprate i naravno da još su upisi u tijeku, još se mogu upisati djevojčice. Hvala puno, Željka. Hvala vama. Evo, veselimo se ovih dana da će grad živnuti u svim bojama mažoret plesa, u glazbi, u onim štapićima što bacaju u vis, svakako ćemo to popratiti. Vidimo se. Biće misliš na ove štapiće? Ja sam puno vježbala dok si ti govorila i uspjela sam sa štapićem svojim izvježbati. Hvala tebi i tvojoj gošći.